jeste se, dragi mladenci, međusobno zagledali, prepoznali, prepoznali ste da vaš život i vaši životi imaju smisla samo ako su u zajedništvu. Da više nije Barbara za se, da Marino nije za se, nego da i Barbara i Marino spadaju skupa, da budu jedno, jedna duša, jedno srce, jedno tijelo, kao kaže Isus. Barbara, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ljubav je duša svih vrijednosti, svakidašnjega života. Mnogo vrijednosti svakidašnjeg života posjedujemo, imamo, sa njim čeznemo da ih ostvarimo. Ako iz njih zrači ljubav, ako su one rođene iz ljubavi, onda je to blagoslov, onda je to sreća.